Dobro večer, poštovani gledatelji u mreži politike. Sada se sjedimo malo na jednu priču na razinu Europe. Iz sredine Europe ćemo promatrati i hrvatske prilike. Gost mi je Karlo Ressler, HDZ-ov europarlamentarac. Dobro večer i dobrodošli u mrežu politike. Dobro večer vama, hvala na pozivu i dobro večer svim vašim gledateljima također. Koliko kao europarlamentarac možete utjecati na kreiranje te europske politike, dakle vi osobno, odnosno na standard i život hrvatskih građana? Sada, 10 godina nakon što smo članica Europske unije, po meni je poprilično očito da se može napraviti puno, napraviti svi zajedno, i u Europskom parlamentu, ali jasno povezani sa politikom hrvatske vlade, sa svime onime što se radi ovdje, ali mi se čini da i kolegi vani prepoznaju da Hrvatska nije ono o čemu se ne tako davno pričalo i na način na koji se ne tako davno gledala kao dio nekakvog Zapadnog Balkana, kao nekakva država na periferiji Europe, država o kojoj će se odlučivati izvana i o kojoj će odlučivati neki drugi, nego je Hrvatska, zahvaljujući takvim snažnim, jasnim, odgovornim politikama, promijenila i takvu percepciju, ali i odlučuje sama i o svojoj politici, o svojoj sudbini, ali isto tako sve više i o europskim politikama. Meni je drago da u ovih sada gotovo 4 godine sam mogao dati svoj doprinos tome i u Europskom parlamentu i čini mi se da možemo bez imalo okolišanja reći da smo bili uspješni u onim ciljevima koje smo si zacrtali. Evo što jasno konkretno, recimo, što bi izdvojili? Vrlo konkretno, znači u 3,5 godine bili su česti, vrlo česti, politički motivirani napadi na hrvatsku vladu, na hrvatsku policiju, zbog našeg odlučnog stava po pitanju migracija, zaštite vanjske granica. Neki su sa tim imali problema, često sa nekakvim neutemeljenim, perfidnim napadima izlazili. Tome smo se jasno, čvrsto suprotstavljali. Vi ste član najužeg tima Europske pučke stranke za reformu sustava migracije i azila. Broj ilegalnih prelazaka europskih vanjskih granica povećan je za čak 64% u odnosu na prošlu godinu. Upozorili ste kako Europa to više ne može ignorirati. Što konkretno predlažete? Samo ako mogu završiti, ovaj prvi dio je da je kruna toga bila zapravo naša pozitivna odluka za Schengen. Znači, uspjeli smo na taj način zaokružiti naš povratak Europi. To je bilo velikim dijelom i zbog onoga što smo na europskoj pozornici uspjeli napraviti, što je uspjela napraviti hrvatska policija ovdje, ali jasno zajedno i to predstaviti. Na taj način smo i pretekli i Rumunjsku i Bugarsku, ali i dokazali da smo sposobni štititi najdužu kopnenu granicu Europske unije. Za nas, ako prelazimo sada na migracije, mislim da je potpuno jasno da je da se moramo time početi baviti malo ozbiljnije, malo odgovornije, malo trezvenije nego što se to nažalost nekada čini u Europskom parlamentu. Imamo ogroman, drastičan broj, povećanje broja detektiranih nezakonitih prelazaka granice i ovdje u Hrvatskoj na takozvanoj zapadno-balkanskoj ruti koja prelazi preko Srbije, preko Bosne i Hercegovine. I jasno je da je to pitanje koje neće nestati, koje neće biti aktualno samo ove godine, ali danas, kada je to možda tek samo vrh sante leda, ovo što vidimo danas, i kada znamo da će trendovi vrlo vjerojatno biti još problematičniji, vrijeme je da uspostavimo pravila, da uspostavimo pravila na europskoj razini u čijim pregovorima sudjelujemo, ali isto tako da ovdje na hrvatskoj granici, na europskoj granici pokažemo da možemo zaštititi granicu, da možemo napraviti red, uvesti red, jer kada taj red postoji, tek onda možemo razmišljati i stvarati nekakve prave sustave migracije i azila, o čemu se sada priča na europskoj razini. A što Europska unija može poduzeti, dakle, da se smanji taj pritisak na hrvatsku granicu, koja je postala vanjska granica šengenskog prostora? Izgradnja zidova i bodljikave žice nije rješenje. Prvi korak je bio ovo što smo napravili. Znači, pokazali smo za razliku od 2015. godine, kada, sjetit ćete se, je cijeli narativ nekako dosta često bio da je nemoguće zaštititi vanjsku granicu, da je jednostavno jedina alternativa, jedina opcija ignorirati takve
stihijske, nezakonite prelaske tisuća i tisuća, stotina tisuća ljudi preko europskih granica koji su nezakoniti, koji se događaju pod okriljem noći, koji se događaju izvan službenih graničnih prijelaza, koji se događaju bez ikakvih identifikacijskih dokumenata. I jednostavno takav stav koji je to tolerirao se od 2015. godine dramatično promijenio. I u Briselu i u ostalim glavnim gradovima i sada na prošlotjednom sastanku Europskog vijeća jasno je zaključeno da ilegalnim migracijama jednostavno nema mjesta u Europi i da moramo koristiti sva sredstva koja su nam na raspolaganju, pa i europska sredstva za financiranje sve one infrastrukture koja nam može pomoći da spriječimo nezakonite migracije. Mi smo se u Hrvatskoj odlučili ne podizati nikakve prepreke, nikakve barijere takve vrste. Uh-huh. Jasno je da koristimo najmoderniju tehnologiju, tehniku, opremu, infrastrukturu koja je također velikim dijelom financirana iz europskih fondova. Nismo željeli graditi zid, ogradu prema našim prije svega sunarodnjacima u Bosni i Hercegovini, ali inače niti slati takvu poruku. Uspjeli smo dokazati da sa preko 6.500 hrvatskih policajaca možemo učinkovito štititi našu hrvatsku granicu, državnu granicu, europsku granicu i zbog toga smo i dobili ovakvu pozitivnu odluku i zbog toga smo danas dio Schengena kao najvećeg prostora slobodnog kretanja na svijetu. Kako te ljude, nesretne ljude bih rekao, vratiti svojim domovima? Dakle, od kojih žele pobjeći? Znači, sa jedne ljudske, normalne strane sa koje moramo pristupati i pristupamo, vidimo i u ovu situaciju ruske agresije u Ukrajini kako je reagirala Europa. A reagirala je tako da je pružila sigurno utočište za preko 4 milijuna Ukrajinaca, ukrajinskih izbjeglica koji su pobjegli od ruskih raketa, ruskih tenkova, situacije, stanja u kojima nemaju pristup pitkoj vodi, u kojima nemaju sigurnost za sebe, za svoje obitelji. Znate da se radi o preko 90% žena i djece. I ti ljudi su velikim dijelom zbrinuti u Poljskoj, ali i drugim državama članicama, u Hrvatskoj preko 20.000. I to je jedno lice koje smo i mi, Hrvatska, pokazivala i 90-ih. To je lice koje itekako razumijemo, gdje možemo duboko suosjećati sa ljudima koji su bili primorani spakirati svoje živote praktički u kofere, u plastične vrećice i napustiti svoje domove. Je li Hrvatska dovoljno učinila kada govorimo o pomoći Ukrajini? Znamo dakle da Sabor nije podržao obuku ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj. Evo, što kažu u Europi? Odnosno, evo, kakve su vaše informacije iznutra? Pa, znači, ako prelazimo na ovaj dio koji se tiče i drugih stvari, osim pomoći humanitarne, pomoći izbjeglicama, mislim da je jasno da smo učinili vrlo puno, da kao narod koji se ne tako davno suočio sa sličnom situacijom u suštini, vojno nadmoćnijeg neprijatelja, jezive propagande uoči toga, stravičnih ratnih zločina nakon što je krenula agresija, bez obzira na razliku u stavu međunarodne zajednice, mislim da možemo najbolje razumjeti kroz što prolazi sada ukrajinski narod i kako izgleda njihova borba za slobodu i za opstojnost. I zbog toga mi se čini da nismo imali nikakvu dilemu oko toga da trebamo pomoći na način na koji je to moguće, na način koji razumije tu situaciju i to se odnosi i na humanitarnu pomoć, ali to se odnosi i na logističku i na vojnu pomoć. Vidimo, katastrofa je i u Turskoj nakon nevjerojatno razornog potresa i nevjerojatnog broja žrtvi. Hoće li tu EU isto uskočiti? Uskače, pomaže. Znate da su i hrvatski timovi spašavanja već tamo na terenu kroz mehanizam i civilne zaštite. Pomažemo Turskoj jednako kao što je Turska pomogla nama nakon razornih potresa i u Zagrebu i na Banovini. Činjenica je da je prošao onaj period u kojem je najvjerojatnije za očekivati da su moguća značajnija spašavanja. Međutim, dobro je da smo tamo i na jednoj simboličkoj razini, ali i na tome da razumijemo kolika je to katastrofa i da Europa jasno pomaže. To je bio i jedan od zaključaka također Europskog vijeća. Evo, ušli smo u eurozonu, u Schengen. Hrvatski građani s pravom očekuju da ćemo početi bolje živjeti, da ćemo na neki način se pridružiti sa standardom ovim bogatim zemljama Europske unije.
neću sada, evo, a spomenut ćemo plaće, dakle, članova EU parlamenta, dakle, plaće su 7600 eura, još uz to EU parlamentarci dobivaju iznos od 4778 eura mjesečno, dakle, to su nekakvi troškovi koji se ne trebaju pravdati, reklo bi se europarlamentarac ima 4 puta veću mjesečnu plaću od premijera Republike Hrvatske. Može li ovo čovjek s tolikim primanjima ući u kožu prosječnog hrvatskog građanina? Za početak nije to baš tako. Dakle, što se ovog prvog dijela tiče, to je iznos koji je prije oporezivanja u Hrvatskoj. Što se tiče ovog drugog dijela, to je proračun koji nije za nekakvu osobnu potrošnju, nego je za sve troškove ureda koji su jasno definirani. Međutim, nema nikakve dileme da to jesu veliki iznosi, pogotovo za hrvatske prilike. Oni su jednaki na cijeloj razini Europske unije. Mislim da je dobro da su oni ujednačeni, da nema takvih razlika u odnosu na Europski parlament. Međutim, ono što mi se čini puno bitnije od te teme i ono što mi se čini da na kraju je kriterij, standard prema kojem će se računati, prema kojem će se brojati, prema kojem će se vrednovati rad svakoga od nas, je ono što ostaje. Ono što ostaje kada se pogleda danas, kada se pogleda za 5 godina, kada se pogleda 10 godina, to je ono zbog čega smo izabrani, to je ono zbog čega smo dobili povjerenje naših hrvatskih građana. I to je ono što nam je motiv u tom da se zalažemo za, na toj europskoj i zajedničkoj europskoj pozornici za hrvatske nacionalne interese. Mogu li, ono, s pravom, dakle, građani očekuju bolji život, možemo li im reći da će, evo, za nekakvih, ne znam, 5-10 godina osjetnije bolje živjeti u Europi? Apsolutno. Meni se čini da je to već danas dobrim dijelom slučaj. Vidjeli smo ove nedavne podatke da je prosječna razvijenost, znači standard Hrvatske, u zadnjih 20 godina porastao, dakle, sa 50% europskog prosjeka na 70%, preko 70% sada europskog prosjeka. Jasno je da time nismo zadovoljni. Međutim, činjenica je da sa ovim našim zaokruživanjem povratka Europi, sa ostvarivanjem svih preduvjeta da u godinama pred nama nastavimo na tome raditi, na razvoju Hrvatske, osnaživanju Hrvatske, da u tome budemo uspješni. Očekujete li da će Hrvatska Europljanima, dakle, strancima postati zanimljivija zbog ulaska u područje Schengena, u eurozonu, dakle, što za njihov život, što za poduzetništvo? Naime, u agencijama za nekretnine kažu da od početka godine bilježe veći interes stranaca za kupnjom i stanova i kuća u Hrvatskoj. Mijenja se percepcija Hrvatske, ne samo ovime, ali činjenicom da smo uspjeli, kada pogledamo zadnjih 30 godina, napravili smo ogromne iskorake iz zemlje koja se borila za svoju slobodu, za svoju opstojnost, koja je obnovila Hrvatsku nakon oslobodilačkog rata, koja je zaključila sve ključne strateške odluke koje su se ticali naših euroatlantskih integracija. Sada sa Schengenom i sa eurozonom jednostavno ušli smo u krug i klub, jedan najelitniji civilizacijski klub, samo 15 država članica koje su istodobno i članice Europske unije, NATO-a, eurozone i Schengena. I u krug onih država u kojima je jasno da to pomaže i građanima, da to pomaže poduzetništvu, da to pomaže gospodarstvu, prije svega izvoznicima. I jasno je da smo u tom kontekstu zanimljivi i gospodarskim partnerima izvana, ali ono što je puno bitnije je da smo konkurentni i za hrvatske izvoznike. Za sve oni koji rade, koji posluju sa inozemstvom, da mogu ostvarivati sve te jednostavnije, lakše, bez previše administracija veza prema najrazvijenijem dijelu Europe. I to je nešto na što, ajmo biti realni, stvarno možemo biti ponosni bez obzira na sve poteškoće i na cijeli onaj težak posao koji je još uvijek pred nama, a to je da se u svakom dijelu Hrvatske može živjeti kvalitetno, može živjeti dostojanstveno od svoga rada, može odlučiti zasnivati obitelj i živjeti. Dakle, i u Slavoniji, i u svakom dijelu Dalmacije, i na otocima, jer je to ono po čemu će se mjeriti uspjeh zapravo naše politike, ali nemojmo biti neskromni i nemojmo ne vidjeti sve one nevjerojatne uspjehe koji su iza nas.
Je li bio ovo dobar trenutak ulaska Hrvatske u eurozonu, u Schengen? Dakle, vidimo kolika je inflacija, dakle nezapamćena je inflacija i dobar dio oporbe je upravo kritizirao vladajuću stranku zbog toga, evo, smatrajući da je to možda bio krivi trenutak. Ajmo biti realni. Oporba bi kritizirala vrlo vjerojatno i da smo ušli i prije godinu dana, prije 5 godina, da smo ušli za 5 godina, za 10 godina također. Dakle, za one kojima nikada nije pravi trenutak, mislim da je ključno reći da sve one koristi od našeg ulaska, to se pokazalo po cijelom pitanju i drugih država članica, uvelike nadmašuju, pogotovo ove kratkoročne inflacijske pritiske koji nisu nastali samo zbog uvođenja eura, nego zbog cijelog niza različitih situacija i koji su bili u Hrvatskoj poprilično očiti u cijelom, pa pogotovo drugom dijelu prošle godine. Kada gledamo samo što se tiče valute, samo što se tiče kune, onda mi se čini jasno da i kada smo uvodili kunu, hrvatsku kunu, kao našu valutu u jeku i Domovinskog rata, to nije bilo rađeno zbog kune same po sebi, jer valuta nikada ne može biti svrha samo po sebi, nego upravo suprotno. Može biti i mora biti sredstvo boljega života, zbog toga je uvedena 1994. godine. Ako je danas cijela ekonomska struka praktički suglasna oko toga da danas takvo blagostanje za hrvatske obitelji možemo lakše postići sa eurom, ne automatski, ne magično i ne isto kao nekakva svrha samo po sebi, nego kao sredstvo, onda nema nikakvog razloga da to ne učinimo i da ne dijelimo valutu sa najrazvijenijim gospodarstvima svijeta, što će nas još više približiti, poboljšati i omogućiti da lakše dođemo do onoga što želimo. Kako komentirate ova velika poskupljenja i roba i usluga u Hrvatskoj, dakle znamo da su cijene porasle na razini cijele Europe. Pa međutim, mi znamo dakle, evo, da je od 1. siječnja mnogi su i zaokružili, tu je premijer kazao kako neki love u mutnom. Je li vi to isto tako gledate da se neko želi okoristiti ili smatrate to je stvar tržišta, jednostavno sve je poskupilo pa nisu imali izbora? Pa oko toga nema dileme da je bilo onih koji su pokušali loviti u mutnom, da je bilo onih koji su sa različitim oblicima nepoštenih trgovačkih praksi pokušali se okoristiti ovom situacijom. Mm-hmm. To je nešto što se moralo spriječiti, dobro je da je vlada reagirala na sve načine na koje je to bilo moguće. Kada pogledamo situaciju, kada pogledamo inflaciju, kakva je ona u nekim državama koje nemaju euro, koje nisu u eurozoni, vidimo da je ta inflacija još i daleko veća, pogotovo u državama koje su bliže ratu, bliže sukobu, i to je glavni uzrok i poskupljenja, glavni uzrok inflacije koju, kažem, se bilježilo i prije početka ove godine, ali nemojmo imati ikakvih dilema oko toga da će nam to pomoći da lakše, prije svega, hrvatsko gospodarstvo bude konkurentnije, bude prisutnije na stranim tržištima i u konačnici da se prelije takav bolji životni standard i na Hrvatsku. Imate li ambicije vratiti se na hrvatsku političku scenu, aktivno se uključiti u hrvatsku politiku? Gledajte, aktivni smo sada i osobno sam aktivan praktički 4 godine na europskoj pozornici u situaciji nevjerojatnih tektonskih promjena, u situaciji kada smo već i tada, na početku 2019. kada sam predvodio HDZ-ovu listu, znali da će ovaj mandat biti dinamičan, da će biti odlučujući, vrlo važan za Hrvatsku i fokusiran sam na to što radim u Europskom parlamentu, jasno, u skladu, u koordinaciji, u suradnji sa hrvatskom vladom, sa svime onim što se radi ovdje. Jasno je da smo prisutni, da to nije kao nekada ranije, nego da većina i hrvatskih parlamentaraca živi ovdje u Hrvatskoj. Moja obitelj je ovdje, djeca, supruga. Tako da nema dileme oko toga da smo prisutni, nema dileme oko toga da sve ono što radim u Europskom parlamentu
nije fokusirano i ne dolazi iz nekakve perspektive nekakvog belgijskog, finskog glasača ili finskog društva, nego upravo suprotno, dolazi iz jednog jedinstvenog konteksta Hrvatske, Hrvacam odavde iz Zagreba, i jasno je da želim doprinijeti prije svega Hrvatskoj, da ona bude osnažena, da bude ravnopravna u Europi, i drago mi je da smo u ove 3,5 godine to velikim dijelom i ostvarili. Može li se više učiniti s te europske razine, iz EU parlamenta, nego iz Hrvatske? Nego, recimo, biti u izvršnoj vlasti u Hrvatskoj? Ne bih postavljao tako pitanje, jer mi se čini da je to lažna dilema. Bio sam prisutan i ovdje i u kabinetu kao savjetnik predsjednika vlade Plenkovića. I ovdje i potpuno je drugačija dinamika, ali je i tempo koji se ovdje postavlja ono što je dominantno, ono što je presudno i ono što je najvažnije. Zbog toga je bilo bitno i da imamo cijelo vrijeme tu jasnu hrvatsku politiku koja je i proeuropska politika, ali koja je usmjerena na osnaživanje Hrvatske. U Europskom parlamentu to je jedna također vrlo bitna europska pozornica, europska arena u kojoj se moramo boriti, ali borimo se sa istim onim ciljevima s kojima se borimo i ovdje u Hrvatskoj, i to moramo raditi zajedno. Također i sa svim onima koji djeluju na lokalnoj razini, na razini županija, na razinu grada, i sada kao da postavite pitanje može li se više za primjerice bilo koji hrvatski grad napraviti kao gradonačelnik tog grada ili kao ministar u vladi. Jednostavno isprepleteno je. Danas europska politika, nacionalna politika, lokalna politika su praktički postale jedno. Neodvojive su povezane jedna od drugih i želim napraviti svoj maksimum zajedno sa svojim kolegama, sa suradnicima, da što bolje predstavljamo Hrvatsku i izborimo se za njezin položaj. Jeste li zadovoljni sa rejtingom Hrvatske demokratske zajednice? Znamo, evo, da su posljednje istraživanje pokazalo 25,5% potpore, nekakav blagi pad za 1% bod zbog one afere koja je bila sa porukama. SDP s druge strane ima 15% potpore i nije profitirao od te afere. S druge strane, premijeru Plenkoviću popularnost raste. Kako sve to komentirate? Pa, mislim da iz perspektive Hrvatske demokratske zajednice nikako ne možemo biti nezadovoljni, upravo suprotno. Po meni je to jedna jasna poruka birača, poruka građana, koja je često suprotstavljena nekakvom tom sentimentu koji možda postoji u jednom dijelu medijskog spektra, koji je već tradicionalno u kontrastu i u rascjepu između takve jedne, između stvarnosti, između realnosti, između nekakvog takvog sentimenta koji očito postoji kod dijela medija. Jasno je da treba biti skroman, da treba biti ponizan, razumjeti da je to jedan i trenutak u vremenu i da trebamo nastaviti raditi, da su očekivanja pred nama također velika, ali mislim da takvi rezultati građana koji prepoznaju da je i ova vlada i Hrvatska demokratska zajednica praktički jedina prava politička snaga koja može upravljati Hrvatskom u ovo vrijeme zaista nevjerojatnih promjena na europskoj i na globalnoj razini. Međutim, to isto istraživanje Krodemoskop je pokazao porast pesimizma među hrvatskim građanima. Koje su, evo, po vašem mišljenju, za to razlozi? To je nešto što nije novo. Dakle, po različitim istraživanjima, upravo oko toga nekakvog sentimenta, hrvatski građani inače jesu možda malo manje optimistični nego neki drugi kolege, nego neki drugi građani iz drugih država. Međutim, čini mi se da postoji jedna svijest o tome koliko je trenutna situacija sa narušenom sigurnosnom arhitekturom u Europi poprilično ozbiljna, da postoji jedna svijest o svim onim problemima koje Hrvatska još uvijek ima, ali čini mi se da usprkos svemu tome, usprkos tome što te teme nažalost često i dominiraju, prevladaju, sve ono pozitivno, sve ono dobro, sve ono lijepo što je napravljeno, na što možemo biti ponosni u našem društvu, u potpuno različitim područjima. Ne govorimo ovdje samo o politici, o gospodarstvu, o razvoju hrvatske ICT industrije, o razvoju hrvatske kulture, razvoju jednom sazrijevanju hrvatskog društva gdje usprkos svim problemima i jedna društvena atmosfera je malo lakša i malo bolja
nego što je to možda bila prije samo nekoliko godina. Mislim da govori o tome da kao društvo napredujemo i kada smo objektivni, kada to trezveno sagledamo, da su iza nas veliki uspjesi na koje se ne trebamo samo sada fokusirati i jasno je da građani očekuju više, očekujem apsolutno i ja i trebamo zajedno svi još uvijek nastaviti raditi na svim razinama da idemo u onom smjeru u kojem trebamo ići. Znamo koji je to smjer, smjer je takav, zadan, dobar, pozitivan, a danas u eri jednoj dubokih promjena jednostavno ne samo Hrvatska nego Europa nemaju previše vremena. I u tome je upravo ključ nekako i našeg i europskog razvoja da budemo brzi i da budemo bolji, učinkovitiji od drugih u svemu onome što trebamo raditi, a to upravo i radimo. Koliko je vjerojatnost po vama da bi u Hrvatskoj moglo doći do prijevremenih izbora? Evo, znamo znači, da zbog ovih rezultata, ulaska u Schengen, u eurozonu, dakle na krilima tih rezultata, pa možda bi je to bio dobar trenutak HDZ-u da raspiše prijevremeni izbor. Kako vi to gledate? Ne vidim da postoje nekakve takve špekulacije. Čini mi se da smo svi fokusirani na naše zadaće, na to da iskoristimo što bolje možemo preko 25 milijardi europskih sredstava koje smo dobili za osnaživanje Hrvatske. Za digitalizaciju, za ulaganje u zelene projekte, u energetske projekte, u to da u svakom hrvatskom kraju pokrenemo i gospodarske aktivnosti. Mislim da je fokus svih naših zajedničkih aktivnosti usmjeren na to. Evo, gospodine Retzler, završili smo prvi dio emisije. Poštovani gledatelji, evo, vraćamo se za nekoliko trenutaka. Ostanite s nama. Evo nas natrag, poštovani gledatelji, Karlo Retzler, HDZ-ov europarlamentarac, gost je vaše i naše emisije. Gospodine Retzler, kako komentirate pritvaranje osmjeru Hrvata u Zambiji zbog sumnje u trgovinu djecu? Govorio sam o tome jasno, direktno pred hrvatskom europskom javnošću na plenarnoj sjednici u Strasburu. Mogu ponoviti jasno glavne teze. Ono što mi se čini ključno je početi od djece. Početi od interesa djeteta, obojica smo roditelji, shvaćamo koliko su djeca ranjiva, koliko su djeca osjetljiva, koliko su djeca plemenita, ali koliko kao društvo se svi moramo posvetiti tome da ih zaštitimo što je bolje moguće. To je po meni okvir u kojem gledam i ovaj slučaj, o kojem se još uvijek nedovoljno zna, ali ono što izvire i što se vidi ovako u javnosti, po meni je duboko zabrinjavajuće. Jasno je da je posvajanje samo po sebi plemenit čin, plemenito djelo, da treba podržati svaku dobru gestu dobročinstva prema djetetu, ali je također jasno i da treba ispitati bilo kakve sumnje na moguće trgovanje ljudima, na moguće pojavljivanje nekakvih ideoloških hirova u cijeloj toj priči i na moguće zloupotrebe koje se nažalost čine vrlo mogućim i u ovom slučaju, ali i u brojnim usporedivima. Jesu li ti ljudi očajni zbog činjenice da je u Hrvatskoj doista teško posvojiti dijete? Vjerujem da je moguće početi od takve situacije, također prema brojnim direktnim, nedirektnim saznanjima. Čini se da je u Hrvatskoj preteško posvojiti dijete, ali i za to nekada postoje razlozi, znate i sami koji su to. Prije svega u Hrvatskoj je administrativni ili koji? Ne, temeljni, a jasno je da postoji cijeli niz administrativnih razloga, ali temeljni razlog leži u tome da su biološki roditelji često ne pretjerano otvoreni prema opciji da se odreknu u potpunosti svoje roditeljske skrbi. Roditelji koji se nalaze u teškim životnim situacijama, različitim teškim životnim situacijama koji imaju roditeljsko pravo, koje bi trebali imati roditeljske dužnosti, koje nažalost takve roditeljske dužnosti ne mogu ispunjavati i zbog toga što se ne žele odreći tog svog roditeljskog prava, nekada i na zlonamjeran na način koji ne ide sigurno u najboljem interesu djeteta,
sa povremenim samoposjetima, povremenim kontaktima sprječavaju da se liše u potpunosti svoje roditeljske skrbi i takva djeca jasno onda ne mogu biti niti uključena u proces posvajanja. Ono što je ovdje problematično je što vidimo da se ne polazi od najboljeg interesa djeteta, da to mi se ne čini da je nekako bilo prema svemu ovome sudeći u prvome planu, da vidimo neke elemente koje sugeriraju da je dolazi do ozbiljne objektifikacije djeteta, ljudskoga bića. Moj doktorat se zapravo bavi upravo trgovanjem ljudima i razumijem koliko je to teško, koliko je to strašno, stravično kazneno djelo koje je usmjereno upravo na to narušavanje dostojanstva ljudske osobe. U ovom konkretnom slučaju nećemo presumirati što će odlučiti sud i kakva će biti odluka ili ono što se zapravo stvarno dogodilo, ali čini mi se prema svemu sudeći da su nažalost postojali i takvi elementi koji su išli za time da dijete do neke mjere pretvore u predmet, pretvore u stvar, pretvore u nekakav objekt ideološkog hira. Biste li vi, gospodine Ressler, posvojili dijete druge rase, recimo? Ne bih bio zatvoren prema tome. Mislim da u tome ovdje nije temeljno pitanje. Mm-hmm. Čini mi se da ono što smo govorili na početku, da znači trebamo biti usmjereni na najbolji interes djeteta, da trebamo brinuti o interesu djeteta, neovisno o tome je li to moje, vaše dijete, je li to dijete hrvatske nacionalnosti, je li to dijete neke druge nacionalnosti, je li to dijete neke druge rase, bez obzira kako se zove, bez obzira koje vjeroispovijesti, mislim da su potpuno promašene te teze koje idu za time da bi problematizirale to. Ne radi se o tome. Radi se o tome da je svakom djetetu i našem djetetu i nekom djetetu koje dolazi od negdje drugdje, da upravo činjenica da se posvetimo sa najboljim interesom tog djeteta bez nekakvih sebičnih osobnih motiva je pokazatelj jedne civilizacijske snage svakog društva. Pogotovo kada se radi o tuđoj djeci. Hrvatska uskoro obilježava 10 godina članstva u Europskoj uniji. Evo, gdje smo najviše profitirali, a gdje izgubili? Profitirali smo u svim područjima zbog toga što smo napravili ozbiljne transformacije, ozbiljne promjene u gotovo svim područjima našeg društva. To se odnosi na transformaciju pravnog sustava. Ako razgovarate i kada razgovaram primjerice sa hrvatskim poduzetnicima, izvoznicima u svim hrvatskim krajevima, ako ih pitate koja je prijelomna godina u vašem poslovanju, to je svakako 2013. godina. Godina kada su se otvorila vrata i europskog tržišta, godina kada se jednostavno počeo događati taj jači, snažniji gospodarski tok sa najrazvijenijim dijelom Europe i vjerujemo da će upravo sada uvođenje eura i ulazak u Schengen biti taj jedan dodatni novi zamašnjak. Što se tiče nekakvih manjkavosti, osobno teško mi je znači detektirati i uputiti sada na jedno područje. Mm-hmm. Čini mi se da one manjkavosti koje možda postoje nisu zbog nečeg što je inherentno europski, nego zbog našeg možda nedovoljno brzog snalaženja u korištenju europskih fondova, pogotovo za vrijeme SDP-ove vlade kada smo stvarno bili na samo 9% na kraju njihovog mandata, 9% ugovorenih sredstava. To mi se čini kao jedan od temeljnih problema. Dakle, sve ono gdje nismo uspjeli dovoljno brzo, dovoljno učinkovito iskoristiti sve one prednosti koje europsko članstvo pruža. Danas smo osnaženi. Osnaženi smo i našim članstvom u Europskoj uniji, osnaženi smo činjenicom da smo zaokružili taj jedan civilizacijski hrvatski povratak Europi, tamo gdje je ona oduvijek povijesno, kulturološki, civilizacijski pripada. Snažniji smo, gospodarski smo snažniji, ali nismo tu da sada budemo nešto pretjerano samozadovoljni sa sobom, nego da nastavimo i upremo još jače, još tvrđe u svim područjima i u političkom smislu, da smo asertivniji, da smo snažniji,
što jesmo sigurno, nego što smo bili prije 10 godina, da razumijemo da o nama neće odlučivati netko drugi, da je Europski parlament primjerice i Hrvatski parlament, da se u njemu moramo angažirati oko propisa koji se donosi, europskih pravila koje itekako odlučuju kako se živi ovdje u Zagrebu, kako se živi u bilo kojem drugom kraju Hrvatske. I čini mi se da smo bez isto i lažne skromnosti se u tih 10 godina sve bolje i bolje naučili nositi sa tim. A jesmo li mi, odnosno ostale zemlje članice Europske unije, izgubile dijelom svoj identitet? Evo recimo, na primjer, prelazak na euro. Je li to na neki način, ako smo ostali bez kune, znači li to da smo izgubili dio suvereniteta? A dotakli smo se tog pitanja nešto i ranije. Znači, po meni je ključno da je to bila naša samostalna odluka zbog toga što je jedan dominantan zaključak, suglas je praktički, da sa eurom kao sredstvom, dakle, a ne sa valutom koja bi bila viđena kao nekakav dekor, kao nešto što je samo tradicija, što je nekakav samo ukras. Jer valuta to nije. Znači, valutu imamo da bi se u Hrvatskoj živjelo bolje. Danas, bez ikakve dileme, se to bolje može ostvariti sa eurom. Ali što se tiče nekih drugih pitanja, tu mislim da moramo biti oprezni oko toga da razdvojimo što je to Europska unija, a što je to nekakav identitet za koji se mi borimo da se očuva i u Europskom parlamentu. Borimo se za to da se očuva i europska kultura, koja je isto tako često pod različitim napadima nekakvih drugih političkih aktera koju je ne vide kao što ju mi vidimo. Borimo se da se očuva sloboda govora, da se očuva jednostavno naše tradicionalne vrijednosti, da se očuva naš europski način života i to su sve izazovi i budućnosti. Hrvatska ne bi bila u ništa boljoj poziciji oko tih izazova i mogu reći čak i napada u nekim područjima na naš identitet i na naš zajednički europski identitet u koji je ugrađen i hrvatski identitet. Ponosni smo što dolazimo iz zemlje ovako bogate povijesti, bogate kulture. Znamo da Hrvatska oduvijek pripada tom civilizacijskom krugu i nemamo nikakvih kompleksa oko toga da se za to borimo unutar Europe i da se borimo i da radimo sa onima koji su najjači. Ima li Bosna i Hercegovina europsku budućnost? Ima. Mora imati. 10 godina smo sada mi članica. Mislim da to može biti dobar pokazatelj što je moguće napraviti. Bosna i Hercegovina je u teškoj situaciji, drugačijoj situaciji, ali isto vidimo da nakon prošlih izbora u Bosni i Hercegovini sada pušu ipak neki drugi vjetrovi, da se stvari pomiču sa mrtve točke i da će Borjana Krišto, koja će sljedećeg tjedna i biti u Zagrebu, moći jednostavno pokazati na čelu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine kao pripadnica hrvatskog naroda što je sve moguće napraviti za Bosnu i Hercegovinu na tom europskom putu. Što će rezultati nedavnih izbora u BiH donijeti za Hrvate? Za Hrvate će činjenica da ćemo kao politički narod sudjelovati, participirati u vlasti, da bez obzira na sve pokušaje, bez obzira na dramatični izborni inženjering koji se tiče izbora Željka Komšića za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Još jednom je došlo do preglasavanja Hrvata. Je, nažalost je. Jeste to moglo izbjeći? Upozoravali smo na ovu situaciju. Često smo to pitanje podizali u Europskom parlamentu. Nadamo se da je ovo zadnji put i napravit ćemo sve da ovo bude zadnji put da se to dogodilo i na čelu predsjedništva. Međutim, sjetit ćete se da je ovoga puta Bosni i Hercegovini prijetilo nešto puno opasnije i da je realna mogućnost prije izbora u listopadu bila da u Bosni i Hercegovini se praktički Hrvati politički eliminiraju iz Doma naroda kao temeljnog, vrlo važnog mehanizma političke moći i sudjelovanja u političkoj vlasti u Bosni i Hercegovini. To se nije dogodilo i to se nije dogodilo ne samo od sebe, nego je to rezultat odgovorne, trezvene politike, inteligentne politike koja je bila jasna, koja je bila jasno definirana, ali koja za razliku od nekih nismo urlali, nismo se svađali sa cijelim svijetom, nismo vrijeđali, nego smo došli do onih ciljeva kojih smo željeli, u ovom konkretnom slučaju do odluke visokog predstavnika Kristijana Šmita, koja je po prvi puta
od 1995. napravila nešto što je do sada bilo nezamislivo, a to je da je išla u prilog na neki način, ili barem je zaštitila jedan dio hrvatskih prava kao konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini. To, da se razumijemo, nije dovoljno. To je početak. U Bosni i Hercegovini će se puno toga još događati. Bosna i Hercegovina će biti i mora ostati i interes i partner i hrvatske politike, moramo ju približiti. Loše je i ono što se događalo u Bosni i Hercegovini, ne našom krivnjom, ali jedan polarizirajući odnos, pogotovo unutar federacije. I sada čini mi se da sa ovim izborom Borjane Krišto, sa uključenosti hrvatskog naroda možemo napraviti puno, možemo napraviti u suradnji sa Hrvatskom i možemo pomoći našim sunarodnjacima u Bosni i Hercegovini. Nemam oko toga također iluzija da će se to dogoditi preko noći. Nemam iluzija da je ovo tema koja će završiti na kraju ove godine, jer neće, ali borit ćemo se do kraja i mislim da ovo što je postignuto je poprilično dobro i da su sa time zadovoljni čak i oni koji su to najviše kritizirali. Treba li se Srbiji odlučiti hoće li dakle put Europske unije ili biti jeli bliska politici Rusije? Apsolutno. Međutim, sada se već gotovo godinu dana čini da se ne može odlučiti, da besramno, otužno kalkulira. A vidite li Srbiju uopće u Europskoj uniji? Evo, vi osobno. Znači, osobno mislim da je Hrvatskoj u konačnici dugoročno u interesu da mi ne budemo ta granica Europske unije, nego da to budu druge države na jugoistoku Europe. Ali je jasno da je Srbija još jako daleko od toga. Da Srbija ne samo da koketira, na jedan način se otužno i ulizuje Putinovom režimu kao vjerojatno najbliži saveznik osim Bjelorusije u Europi, da je ovisna još uvijek energetski o Rusiji, nego činjenica da istodobno potiče, podgrijava jedan antihrvatski sentiment i antieuropski, protucivilizacijski praktički sentiment u srbijanskom društvu. Najveće žrtve toga u konačnici budu srbijanski građani, ali je jasno i primjećujemo, upozoravamo i na to da Srbija pokušava kopirati taj obrazac Putinove politike, obrazac jednog pokušaja ekspanzionizma, dominacije u području koje daleko nadilazi područje teritorija Republike Srbije. To je nešto što je duboko problematično, to je nešto što mi nećemo dopustiti, a pogotovo nećemo dopustiti nekakvo dvolično pozivanje na hrvatsku pomoć i očekivanje da ćemo snažno podržati Srbiju u svim područjima bez ikakvog razgovora o otvorenim pitanjima, bez ikakvog razgovora o svim onim poglavljima gdje Srbija nije napravila dovoljno, gdje praktički stagnira sada već godinama. To je nerealno i jasno je da trebamo razvijati dijalog, da trebamo razgovarati, ali nemamo mi nikakvih iluzija o tome ko je trenutno u srbijanskom vodstvu. Treba li Ukrajina postati članicom Europske unije ubrzanim ili redovnim postupkom? To se također neće dogoditi preko noći. Bitno je pružiti podršku, bitno je pružiti jednu europsku perspektivu, jasno reći da Ukrajina može jednog dana postati dio europske obitelji. Znamo koliko je i nama bilo kakva podrška, pa i takva simbolička, bila važna unutar Domovinskog rata. Znamo i da to nije isto kao kad vam netko pomaže samo riječima, a kada vam netko pomaže i drugčije, i znamo što je trenutno u Ukrajini najpotrebnije da se obrani, ali takav jedan pozitivan stav, jedna gesta prema Ukrajini koju smo napravili i mi kao Hrvatska, i kao Europski parlament, to je nešto pozitivno, to je nešto dobro. Pristupni proces temelji se na zaslugama, dakle na ispunjavanju određenih reformi koje su potrebne za članstvo i pristupnih kriterija. Je li Ukrajina u jeku ovog velikog rata uopće u stanju raditi na tim reformama kako bi se uskladila sa zakonodavstvom Europske unije? To sasvim sigurno nisu trenutni ukrajinski prioriteti. U nekakvom političkom smislu ovo je bilo jedno i ukrajinsko približavanje Europi, jedan od razloga rata, ruske agresije, ima veze i sa tim, ali jasno je da je Ukrajini mjesto u Europi, da tako to vide ukrajinski građani i da nitko drugi
o tome izvan teritorija Ukrajine, pogotovo ne trenutno iz Rusije i ne na ovakav način, ne može odlučivati. Što se tiče procesa pregovaračkog, to je dugotrajan proces koji zahtijeva da u svim područjima pojedina država digne ljestvicu svojih standarda u cijelom nizu područja. To je teško. Moramo pomoći Ukrajini, to ćemo i napraviti, ali vidite i sami da trenutno to, nažalost, ne može biti zbog svih drugih situacija i problema prioritet Ukrajine. Europski zastupnici traže da se naprave sve obuhvatni paket pomoći za obnovu Ukrajine. E sad, govori se čak o dvije opcije. S jedne strane, je li da to bude financirano europskim proračunom ili čak zamrzavanjem novcem, znači Ruske središnje banke i imovinom ruskih oligarha. To je jedna od tema, jedan od načina koji se spominjao. Jasno je da je to povezano i sa brojnim pravnim problemima, međutim nekakav rezon, nešto iza toga vidimo da može postojati. Vidimo također da će Ukrajini biti potrebna nevjerojatna sredstva kojih nemaju, kojih ne mogu niti trenutno shvatiti. Ne samo u smislu materijalnom, nego ako pogledamo situaciju sa ukrajinskim vojnicima, braniteljima, kada usporedimo to sa situacijom koja se dogodila u Hrvatskoj nakon Domovinskog rata sa jednom krizom u tom području, sa jednim potrebom države da na jedan iskren, prihvatljiv, snažan način podrži te ljude koji trenutno riskiraju svoje živote, da im da jednu podršku. To je nešto što će trebati puno vremena, to je nešto što će zahtijevati podršku, pa i Hrvatske, koja je jedinstvena u tom smislu da jedina ima znanje o tome koliki je problem i suočavanje sa svim strahotama rata i onih koji su u tome izravno sudjelovali, ali i cijelih onih milijuna i milijuna stanovnika koji, dok mi sada razgovaramo, trpe udare ruskih raketa ili su negdje skriveni u podrumima. Europska unija planira osnovati posebno tužiteljstvo koje bi prikupljalo dokaze o ruskim zločinima u Ukrajini. Ured bi bio smješten u Hagu. E sad, postoje isto dvije opcije. Je li bi to bilo nešto po principu, evo, kako je to bilo za zločine u bivšoj Jugoslaviji, ili takozvani hibridni sud? Evo, što biste vi... Otvorene su opcije, da. Nije donesena nekakva konačna odluka. Cilj je ovdje dokumentirati sva ona dramatična, stravična kršenja ljudskih prava, kršenja pravila humanitarnog prava, prava rata. To je nešto što je suštinski problem koji se sada događa. Svjedočili smo i vidimo dramatične slike iz Ukrajine, slike i otvorenih ratnih zločina, ali i situaciju da se rat mijenja. Da je li u Ukrajini počinjen genocid? Evo, kao što ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je optužio Rusiju, pogotovo nakon zločina na području Buče. To je pravna kvalifikacija. Da. Ono što je sigurno počinjeno u Ukrajini je zločin, međunarodni zločin agresije, dramatična kršenja ljudskih prava. Vidimo da se događa i protjerivanje stanovništva sa pojedinih područja. Dakle, konačna prava odluka o tome što je genocid, što nije, budući da se o tome olako barata u javnom prostoru. Ne govorim sada o ovom konkretnom slučaju, nego inače. Mislim da bi oko toga trebalo biti oprezni, ali mislim da po svemu što vidimo, vidimo da postoje značajni veliki elementi koji uključuju elemente genocida u ovoj konkretnoj situaciji. A to u temelju znači da postoji jedna namjera uništenja dijela ili cijelog ukrajinskog naroda. To je nešto što je činjenica, to je nešto što se ne bi trebalo pretvarati u jednu olaku političku ocjenu, jer to je puno više od toga. Ali čini mi se, nažalost, da u Ukrajini svjedočimo mnogim elementima i upravo toga. Na snagu je stupila europska zabrana uvoza ruskih derivata iz Ukrajine. Hoće li to loše utjecati, evo, na cijene goriva? Kako vi to gledate? Za Hrvatsku, i ne govorim sada samo za naftu, nego želio bih to proširiti za situaciju sa plinom, nalazimo se u relativno boljoj situaciji nego brojne druge države članice. I to prvenstveno zbog temeljnog
projekta, energetskog projekta desetljeća, najvećeg energetskog projekta praktički u regiji, izgradnje terminala, LNG terminala u Omišlju na otoku Krku. Sjetit ćete se da je to bila tema koja je ovdje kod dijela oporbe izazivala jednu potpuno neodgovornu reakciju koja je propitivala namjere koje stoje iza toga, koja je govorila da je to besmisleni projekt, preskupi projekt, projekt koji će utjecati na okoliš, na ne znam koji način, znanstveno potpuno neutemeljeno. To je bila pozicija SDP-a, lokalnog SDP-a, ali pozicija koja je imala podršku i u Hrvatskom saboru. Tužno je bilo to gledati i tada, ali sada, danas je pogotovo očito koliko je to bio strateški važan projekt, koliko je to bio projekt koji je promijenio sliku Hrvatske na energetskoj karti Europe i koliko je to projekt sa ovim sada najavljenim povećanjem kapaciteta koji još uvijek može poboljšati situaciju Hrvatske, koju može poboljšati i približiti ostatku Europe, ali na jedan način gdje se itekako gleda koji je položaj Hrvatske i što Hrvatska također može pružiti drugima, ali i što mi onda možemo dobiti za uzvrat. Na kraju smo emisije, imamo samo minutu do kraja. Jeste li zadovoljni sa zaštitom potrošača na razini Europske unije? Evo, novo istraživanje Europske komisije i zemalja članica pokazalo je da internetske trgovine znatno varaju potrošače. To je problem koji postoji. Problem je prijetvorno, krivotvoreno i oglašavanje, ali i proizvodi koji ne odgovaraju onim deklaracijama koje su navedene. To se odnosi i na hrvatske poljoprivredne proizvode, na hranu prije svega. Imamo različitih, pa stvarno nelogičnih prijedloga koji idu do toga da se primjerice Coca-Cola proglasi zdravijom nego što je hrvatsko maslinovo ulje, što je bizarno. Protiv toga se borimo također u Europskom parlamentu, protiv toga da bilo kakve deklaracije na tim proizvodima budu onako, da odgovaraju onome što ti proizvodi u suštini jesu. Ali isto tako da se u ovo doba sve veće internet, online trgovine uvedu mehanizmi koji će zaštititi hrvatske i europske potrošače na toj razini. Po meni, to nije, to je jedno od važnih pitanja, ima puno širih, puno većih pitanja, pitanje migracije o kojem smo puno razgovarali, ali cijeli niz drugih tema kojim se svakodnevno intenzivno bavimo, od pitanja financiranja hrvatskih projekata, financiranja digitalne transformacije ovdje u Hrvatskoj. Radim puno sa različitim kompanijama i ovdje u Hrvatskoj na pitanju korištenja umjetne inteligencije koja mijenja jednostavno način na koji gledamo stvarnost, na koju doživljavamo stvarnost, koja će promijeniti svijet i koja već sada daje Hrvatsku jednu priliku da bude zamašnjak, generator dodatnog našeg gospodarskog razvoja, društvenog razvoja sa proizvodima i uslugama visoke dodane vrijednosti. I to je nešto što je i sada pokrenulo Hrvatsku, to je nešto što povećava dramatično i razinu hrvatskog BDP-a sa stopama rasta koje su neusporedive sa ostatkom gospodarstva. To je nešto što se isplati ulagati i borit ću se i dalje u Europskom parlamentu, ali i ovdje u Hrvatskoj da to tako i bude. Evo, hvala vam na sudjelovanju u ovoj tjednoj emisiji Mreži politike. Hvala puno vama na pozivu. I vama, pošteni gledatelji, hvala na pozornosti. Budite ponovno s nama i sljedeće srijede. Laka noć!